Dobar dan, ja sam Jaroslav Pecnik, nositelj liste za gradsko vijeće Hrvatskih laborista stranke Rada. U vrijeme velike ekonomske krize koja dominira našim prostorima, program mora biti i razvojan i socijalan. Kad kažemo razvojan, to znači da mora poticati poduzetništvo, proizvodnju, zapošljavanje, a kad kažemo socijalan, mora voditi računa o socijalnoj osjetljivosti i socijalnoj pravednosti. Kako osigurati sredstva, da li je to moguće u vrijeme ekonomske krize? Pa moguće je tako da se zapravo porezni prinosi da služe ne za krpanje deficita, nego da se oslobode za sredstva grada, za poticanje proizvodnje. Europski fondovi se moraju daleko djelotvornije i efikasnije koristiti nego do sada, ne samo da se ostvare sredstva, nego sredstva za zapošljavanje. Također se moraju stimulansi prevrednovati, što bi se reklo, i subvencije, jer se tu mogu ostvariti velike uštede koje onda idu u korist građana i zapošljavanja. Od programa kojeg imamo, ekonomskog, mi prije svega mislimo da je velika vrijednost taj naš fond za poduzetništvo, koji treba omogućiti mladim poduzetnicima sa idejom, sa kreativnom idejom da dobiju bespovratna sredstva, ali ta sredstva, visina sredstava ovisi između ostaloga i o tome koliko će ljudi zaposliti. Također treba ići na procese reindustrializacije, moramo koristiti domaće resurse, recimo proizvodnju voća i povrća, preradu, otvaranje pogona itd. A istodobno moramo voditi računa i o tome da postoje sofisticirane tehnologije koje ovaj grad može i mora razvijati u sinergiji sa sveučilištem i sa gospodarstvom. Gospodarstvo mora dati viziju, sveučilište mora dati resurse, a grad mora dati, kako da kažem, mora biti regulator svega toga. Ako govorimo o socijalnim programima, onda prije svega mislimo na programe koji će pomoći umirovljenicima. Oni koji imaju najmanju mirovinu trebaju biti pomognuti sa 100 kuna da bi mogli preživjeti u ovoj situaciji koja će potrajati. Treba omogućiti roditeljima da koji imaju djecu u predškolskim vrtićima, da ne plaćaju vrtiće preko ljeta ako djeca ne idu u vrtiće. Treba voditi pronatalitnu politiku, to znači da svako rođeno dijete će dobiti 5000 kuna, a od trećeg djeteta 10000 kuna. Treba sufinancirati rad takozvanih vježbenika, onih koji rade, a ne zasnivaju radni odnos, do visine minimalne plaće koja danas iznosi 2835 kuna. Znači, postoji cijeli niz mjera, ali ipak suština mora biti razvoj i zapošljavanje, jer bez toga zapravo ovaj grad neće izaći iz krize. Najveći projekt koji mislimo da treba svakako spomenuti, to je Osijek, grad Europska predstavnica kulture, koji bi mogao zapravo promijeniti lice grada ako Osijek uđe u konkurenciju da bude nositelj tog projekta i programa za 2020. godinu.